Statistike govore da nas je sve više pretilih, privezanih za kompjutore, televizije, laptope. Posao koji je neophodan uglavnom je vezan uz sjedanje i pogled u ekran, a ništa drugačije nije ni kada je riječ o zabavi. A može biti drugačije. U Dubrovniku od veljače ove godine djeluje škola trčanja koja se upravo priprema za novu trkačku sezonu. Krećemo 5. listopada sa novom sezonom. Očekujemo sve ostale stare polaznike i nove naravno i nastavljamo sa pripremama za daljne utrke ili jednostavno za uživanje u sportu. Škola trčanja djeluje pri Atletskom klubu Dubrovnik, ali ne koristi njihove prostore. To se sve odvija ovdje u šumi baš iz razloga, to je u biti isključivo za ljude koji nikad nisu trčali. Da bi oni jednostavno tu se mogli skoncentrirati na svoje vlastite pokrete, na disanje i sve skupa. Odaziv je na samome početku bio jako veliki, naglašava Perović Alamat, pa se prijavilo 50 upisnika, od kojih je 30 završilo školu trčanja. Treba naglasiti da dobna granica nije upitna. Treninzi su prilagođeni, znači, ljudima koji se nikad nisu bavili sportom. Krećemo s kombinacijom hoda i trčanja, tako da kroz neka 3 mjeseca u stvari oni postaju trkači i imaju podlogu za nastavak nekog rekreativnog trčanja. U svibnju je istečan prvi dubrovački polumaraton, a pripreme koje obično traju 5 mjeseci uspješno su svladane u samo 3 mjeseca. Ana se dugo aktivno bavila sportom i zna da je psihološka priprema od velike važnosti za uspjeh. Od njih 30, njih 7 je istrčalo taj polumaraton, kao i sada na Sarajevskom polumaratonu njih 5 je istrčalo tu utrku. 1 sat, 3 puta tjedno, nešto je što svatko može izdvojiti za sebe. Treninzi se odvijaju 3 puta tjedno, ponedjeljak i srijeda i subota ujutro. Projekt škole trčanja su podržali svi, a uskoro se kreće u osnivanje sportske udruge, što znači da postaju ozbiljniji, kaže Perović Alamat, te dodaje. Pa ćemo vidjeti kako će se grad i ostali, kako će oni to podržati. Dubrovačka atletika ima najtužniju priču. Veliki broj članova, nadarenu djecu, državne prvake, a nema uvjeta za rad. Moglo bi se reći da je i škola trčanja pokušaj spašavanja ili oživljavanja kraljice sporta. Svi stari i novi polaznici pozivaju se u ponedjeljak 28. rujna na sastanak u prostorije kluba kako bi dobili uvid o radu i izbjegli strah od treninga.